Dragi studenti i učenici, ako ste odradili drugi dio teorije, ovo je praktični dio drugog dijela gdje ću vam pokazati kako se konstruira Mercatorova bijela karta. Prvo ću to napraviti na magnetskoj bijeloj ploči koristeći flomaster kako bi bilo upečatljivije. Treba vam, pa zato pripremite komad bijelog papira, olovku ili puntaricu, gumicu i jedan ili dva nautička trokuta. Dakle, možete imati jedan nautički trokut i drugi trokut može biti obični trokut. Ali minimalno morate imati jedan nautički trokut ili u krajnjem slučaju ako nemate nautički trokut onda pripremite kutomjer. Ja ću koristiti kao što vidite komad folije iz razloga da ne bi svoj nautički trokut šporkala sa flomasterom. I kao što sam rekla u teoriji konstrukciju započinjemo sa crtanjem ravne linije pri dnu papira. A ako nam je područje za koje želimo konstruirati Mercatorovu bijelu kartu na sjevernoj hemisferi. A ako želimo konstruirati za južnu hemisferu, onda pri vrhu papira. Pretpostavimo da želim konstruirati Mercatorovu bijelu kartu za sjevernu hemisferu, što znači pri dnu papira povlačim jednu ravnu liniju. I sada moram ucrtati meridijane cijelom dužinom papira. Stavljam okomito na ovu liniju koju sam ucrtala, stavljam meridijane. Ovo mi je prvi meridijan. I međutim, sada svaki sljedeći mogu proizvoljno staviti. Ja ću staviti da mi je svaki sljedeći 4, odnosno bolje 5, da je vidljivije 5 cm. Evo, negdje bilo ovdje otprilike. Dakle, svakih 5 cm, ovo je vaša slobodna volja. Vi odlučujete svaki koliko centimetara će meridijan biti udaljen. I sada povlačite okomice na 5 cm. I crtate svaki naredni meridijan. Evo ga. Evo. Ajde. Evo vidite, iz ovog razloga koristim ovaj komad folije, jer bi ovo sad sve napravila mom nautičkom trokutu, onda bi ga samo izneredila. Sad kad smo nacrtali meridijane i prvu paralelu, moramo odlučiti, odnosno to je ono što bi trebali znati odmah u početku, za koju geografsku širinu odista konstruiramo Mercatorovu bijelu kartu. Pa pretpostavljamo da ga konstruiramo, odnosno da je konstruiramo za 43 stupnja i naravno rekli smo da je nord, 43 stupnja sjeverno. Ono što sad moramo napraviti je staviti naš nautički trokut koji je ujedno i kutomjer u sjecište između prve te linije, prve paralele, i prvog meridijana i ovdje tražimo brojku koja je za pola stupnja veća od broja koju smo ovdje napisali. To je u našem slučaju 43,5, 43,5 stupnja. I ovdje nađem 41, 2, 3 i 3, 4 i tu između stavim točkicu. I povežem sjecište i tu točku. Ovako. I ovo tu mi je kut od 43,5 stupnjeva. Dakle, za pola stupnja veće od ovoga ovdje što sam nacrtala. Sada mi treba šestar. I vi ćete ovo naravno raditi sa šestarom koji ima olovku, dakle sa grafitom na kraju. Sada ova udaljenost odavde do tu, gdje nam ova linija pod kutem od 43,5, sjeće naredni meridijan, tu udaljenost prenosimo ovdje. Te šestarom lagano ovdje i na tu sada oznaku vučemo okomicu na meridijan i ovo nam je naredna paralela, 44 stupnja, opet naravno nord. Sad ako želim ići na sljedeću 45, stavljam opet ovdje sada trokut na sjecište između prvog meridijana i te naše paralele. I ovdje sad stavljam točkicu na 44,5, pošto je ovdje meni 44, za pol stupnja više je 44,5 i to bi otprilike bilo tu. Kažem, otprilike radim sa debelim flomasterom, naravno vi to na papiru možete puno preciznije. Evo ga. I opet iste stvar, uzimamo šestar, uzimamo u razmak ovo ovdje vrijednost, odnosno ovo ovdje udaljenost, prenosimo je ovdje, vidite ovako, prenesemo je ovdje i opet povučemo okomicu na meridijan
I ovo nam je 45 stupnjeva nord. Što su nam ovi ovdje meridijani? Koji god broj hoćemo. Dakle, na to, to nam može biti 0, 1, 2, 3 stupnja east, može nam biti 180, 189, 188, 187 stupnjeva east. Dakle, meridijani su proizvoljni. Pišemo one meridijane koji nama trebaju. Međutim, paralele su unikatne. Ova ovdje karta koju sam upravo konstruirala vrijedi mi samo isključivo za sjevernu hemisferu, za 43, 44, 45 north, odnosno za 43, 44, 45 south, kad bi se okrenilo naopako. Eto. Samo za ove stupnjeve sjeverno i južno nam vrijedi ova ovdje karta. I na ovom principu jednako na komadu bijelog papira konstruiramo Mercatorovu bijelu kartu, ali da ne bi bilo, aha, šta ako je south, što ako moramo konstruirati za 63 stupnja south. Počinjemo sa ravnom linijom pri vrhu papira i sada opet možemo odabrati, evo stavit ću svakih 5 cm da je meridijan. Ajde, stani. I okomito na tu udaljenost povlačim meridijane. Ne brinite se, produžit ću ih. Samo da je dobijem tu okomicu, jer na ovu stranu nemam okomicu. Evo ga. Evo ga, da. To mi je prvi, drugi, treći i evo četvrti mi je dosta, ne treba mi više. Evo ovako. I recimo da nam je ovo 63 stupnja south. Kako sad konstruirati Mercatorovu bijelu kartu za 63 stupnja south? Opet imamo prvo sjecište prvog meridijana i prve paralele. I ovdje sad tražim za pola stupnja veći kut. 10, 20, 30, 40, 50, 60 i 1, 2, 3 i po. Evo ga, to je tu, 63 i po. I povlačim ravnu liniju. I sada u šestar uzmem ovu ovdje udaljenost. Prenesem je ovdje. Ovdje prenosim sa šestarom. I vučem okomicu na meridijan. I ovo je 64 stupnja south. Ne znam da li mogu još jedno, ali probat ćemo. Sad nam je sljedeći kut 64,5 stupnja. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 4,5 bi tu bilo. E, može. Može stati još jedna. Dakle, ovaj tu kut je bio 63,5 stupnja, a ovaj tu kut je sada 64,5 stupnja. Uzimamo šestar. Sa šestarom prenosimo ovdje, ovako, i povlačimo okomicu i ovo je 65 stupnjeva sat. I na taj način konstruiramo Mercatorovu bijelu kartu za sjevernu i južnu hemisferu. Dakle, mi biramo udaljenost između meridijana, fiksnu udaljenost između meridijana, dok se paralela prema južnom polu povećava, dakle više se raširuje, i isto tako prema sjevernom polu sve se više i više širi prema gore. Uzimamo kut za pola stupnja veći od paralele koji smo prvo nacrtali, nanosimo ga, nađemo ga ovdje na kutomjeru, presjećemo sjecište prve paralele prvog meridijana sa tom točkom i gdje nam se sjecište i sljedeći naredni meridijan sjeće, tu udaljenost prenosimo na prvi meridijan i okomica na toj razini nam je sljedeća naredna paralela. Probajte ovo za ova dva primjera koja sam pokazala, pa ako je nejasno možemo još tu raspravljati vezano za ovu Mercatorovu bijelu kartu. Ali mislim da je ovo dovoljno jasno. Samo je bitno naravno da imate kutomjer i da zapamtite, povlačite ravnu liniju, meridijane povlačite po svojem izboru. Meridijani su neovisni, meridijani su potpuno neovisni, dok međutim paralela od ekvatora pa prema gore sve više i više širi. Dakle, na ekvatoru, ako je ovo 10 stupnjeva,
onda je ovdje ovo 10 stupnjeva kad se nalazite na 40 stupnjeva širine. Dakle, mora se geografska širina sve više i više razvlačiti, jer nam je zemlja odista, znamo da nam je zemlja okrugla i da nam je u biti točka sjevernog pola jedna jedinstvena točka, ali na našoj Merkatovoj karti ona je do maksimuma razvučena. Tako da geografska širina prema dolje i prema gore sve više i više se razvlači. I to bi bilo to. Ako imate pitanja, postavite ih u komentarima videozapisa.